Ispisao sam po neku riječ za tebe. Osjetio tvoje srce, tvoju nježnost zaljubljene žene koja voli, koju ljubav boli. Šetajući tvojom dušom nesretnika, spoznah što je vrisak želje za biti nečijom. Lutajući nesputano srcima drugih, svojemu nisi davala priliku da iskreno voli, da iskreno voljeno može biti, a vapilo je. I kad sva jutra nagomilana samotnom željom, razderana bolom nespokoja, zaklupe ruke sreći, ne očekujući više ništa, novo rođenje ljubavi se desi. Uskomešaše se misli, strah, bol, strepnja, želja, obuze cijelo tijelo. Panika razuma vulkanskom erupcijom nagovještava let spojenih srca. Ne znajući dosad, ne shvaćajući sebe da i to si ti, slobodno zaljubljena i uzvraćene ljubavi do bezvremenosti, sa strahom se prepuštaš ljubavi za dvoje. Lutanja odlaze.